ponekad postupimo naizgled iracionalno i bez nekog logičnog objašnjenja, čak i bez dubokog promišljanja, i donesemo najbolju moguću odluku. Zašto? Kao da smo jednostavno znali. Ili je to bila viša sila? Što to postoji negdje duboko u nama i pomaže nam donijeti odluke koje nam mogu čak i spasiti život? Intuicija, šesto čulo, jak instinkt, naše više ja, božansko vodstvo. To je ono nešto neopipljivo, nekonkretno, neempirijsko, ali nedvojbeno prisutno i dovoljno snažno da nas vrlo konkretno usmjerava u našim djelima i odlukama. Taj unutarnji glas, duhovna antena, duhovni kompas ili kako ga engleski jezik zanimljivo opisuje the gut feeling ili osjećaj u trbuhu, naša je intuicija. Sam pojam potječe od latinske riječi intuitio, što znači gledanje ili motrenje. Intuicija je onaj osjećaj kojeg se nikako ne možete osloboditi i gotovo uvijek je u pravu. Dobar ili loš osjećaj u želucu također je povezan sa intuicijom. Samo netko tko je osjetio trenutak u kojem je unaprijed znao što će se dogoditi i sukladno s tim znanjem djelovao, može razumjeti intuiciju. Na svu sreću, svi na ovom svijetu su bar jednom to doživjeli. Šesto čulo ne nosi tek tako ovaj naziv. Dobro nam je poznato 5 osnovnih osjetila i bez njih naš život ne bi imao gotovo nikakvog smisla. Međutim, ono šesto zakržljalo i neprimjetno, jer se većina pravi kao da i ne postoji, igra toliko bitnu i važnu ulogu u našem životu da svatko tko bi iskusio njegov puni kapacitet korištenja više ne bi pomislio da ga se odrekne. A u pitanju je zaista samo odricanje od moći, a samim tim i od odgovornosti. Intuicija je naša urođena osobina, naše čulo i dio bića koji je u stanju da nas blistavom svjetlošću provede kroz život i nauči sve što treba naučiti, kada bi mu samo to dozvolili. Intuicija u svom najnižem, nerazvijenom obliku izražava se kao uvid, to jest kratak osjećaj djelića istine koji nas usmjeri gdje treba. Čak je i to mnogim ljudima previše, pa ostaju zapanjeni i u čudu prepričavaju svoj nevjerojatni doživljaj. Međutim, u svom razvijenom obliku, intuicija nudi širok arsenal sposobnosti i moći, koje život običnog čovjeka pretvaraju u nešto sasvim drugačije i ljepše. Neke od tih sposobnosti su predviđanja, dakle vrlo jasni i nesumnjivi uvidi koji nude širu sliku istine, kao i osjećaj da smo vođeni višim razumijevanjem. Zatim sposobnost da komuniciramo sa živim svijetom oko nas, s biljkama, životinjama, kao i da empatički osjetimo ljude u potpunosti. Jezik simbola kojim univerzum komunicira s nama postaje sve razumljiviji. Poruke koje nam stižu putem najčudnijih prenosilaca lako bivaju rastumačene, a osjećaj da smo vođeni samim tim postaje čvršći. Intuicija u svom najvišem obliku predstavlja transcendentalno znanje, stanje opće povezanosti s istinom u kojem nema mjesta za strah i sumnju. Osoba koja je svoje šesto čulo razvila
postaje kreativna i sposobna je prihvatiti kontrolu nad svojim životom. Ona zna da je kokreator vlastite realnosti i s radošću igra ovozemaljsku igru stvaranja i učenja, oslobođenja svih strahova i barijera. Iako tek odnedavno predmet i empirijskog proučavanja, fenomen intuicije je kroz ljudsku povijest bio dosljedno prisutan u filozofiji, umjetnosti pa i u znanosti. Ideja intuicije od davnina je bila interesantna filozofima koji su je razumijevali i tumačili na različite načine. Začetnikom takozvanog intuicionizma kao filozofskog učenja smatra se Platon, koji koristi pojam noesis, odnosno intuicio, smatrajući intuiciju savršenim izvorom znanja i prave istine kojim se prepoznaje stvarnost bez posrednika. Riječ je o vrlo specifičnom promatranju koje se ne odvija očima, a prema nekim tumačenjima, ni racionalnim dijelom našeg bića. U različitim kulturama i različitim područjima intuicija se različito identificira i definira. U istočnjačkim kulturama povezuje se s religijom i duhovnošću, dok se u zapadnjačkim povezuje s podsvijesti. Poznati švicarski psiholog Carl Jung opisuje intuiciju kao jednu od četiri osnovne psihičke funkcije čovjeka, pored opažanja, mišljenja i osjećaja. Prema njegovoj teoriji, intuicija je iracionalna psihička funkcija koja predstavlja nesvjesno opažanje i vrstu nesvjesnog razumijevanja određenih sadržaja. To je nešto što nije percepcija osjetilima, niti osjećaj, niti razumsko zaključivanje, iako se može pojaviti u nekom od tih oblika, već se javlja kao cjelovita i potpuna spoznaja za koju ne znamo odakle dolazi. To je instinktivna spoznaja, Jung kaže percepcija koja vjerojatno dolazi iz podsvijesti. Kao što su i neki kasniji istraživači zaključili, intuicija je proces koji čovjeku pruža sposobnost neposrednog stjecanja znanja bez prethodnog analitičkog razmišljanja, pri čemu upravo intuicija predstavlja sponu između svjesnog i nesvjesnog dijela ljudskog uma. Možemo reći da intuicija dolazi u različitim oblicima. Iz povijesti doznajemo o mnogim primjerima eureka trenutka, osobito u trenucima opuštanja, sna, općenito nerazmišljanja o konkretnom predmetu interesa. Kažu da je slavni Arhimed svoje zakone otkrio sasvim slučajno, putem intuicije. Stoljećima kasnije, iz nekih Mozartovih pisama, doznajemo da su mu najveća nadahnuća dolazila u trenucima kada nije radio, već je možda šetao ili se vozio u kočiji ili po noći kada ne bi mogao spavati. Slične priče doznajemo i o drugim velikim umjetnicima, poznatim skladateljima, glazbenicima, piscima, pjesnicima, ali i znanstvenicima. Naprimjer, razni izvori navode da je poznati ruski kemičar Mendeljejev, koji je radio na klasifikaciji elemenata prema njihovim kemijskim svojstvima, kompletan periodni sustav vidio u snu, a ujutro ga je samo zapisao. Zasigurno je najpoznatiji oblik intuicije onaj koji majku upozori na opasnost vezano uz njezino dijete. Brojne, fantastične, nevjerojatne pa i zabavne anegdote o tome kako je majka u odsustvu ikakvog vidljivog upozorenja, pa čak i s velikih fizičkih udaljenosti, spriječila nesreću, tragediju ili samo dječju nestašnost, danas se mogu lako pronaći u osobnim pričama i na internetu.
Šesto osjetilo u čovjeka doista postoji u onom dijelu mozga koji se bavi rješavanjem konflikata. Objavljeno je u znanstvenom časopisu Science ili znanost. Navodi se, to područje mozga, prednji cingularni korteks, diže uzbunu zbog opasnosti koje nisu prodrle u svjesni um, kaže Joshua Brown sa sveučilišta u Missouriju. Cingularni korteks je smješten uz vrh frontalnih režnjeva i uz stjenke koje dijele lijevu od desne polutke mozga. To područje može naučiti prepoznati kad biste mogli učiniti pogrešku. Ono uči upozoriti nas unaprijed na ponašanje koje bi nas moglo voditi do negativnih posljedica, stoji u znanstvenom časopisu Science. Jedna od najljepših i možda najtočnijih definicija intuicije je da je to bljesak uvida. Kako drugačije objasniti uvide i spoznaje koji su ljudima spašavali živote, spajali ih sa srodnim dušama, donosili im nebrojena blaga i činili izbjeći negativne događaje? Intuicija je unutarnji kompas koji uvijek zna što je najbolje za nas. Sposobnost da otkrijemo skriveno u sebi i da se osjetimo povezani sa svime. Direktna percepcija i iskustvo primarne istine koja je iznad uma i intelekta, van mogućnosti objašnjenja. Bez razloga, bez obrazloženja, čista, gola, instinktivna spoznaja. Kao da vam je netko u sekundi uklonio koprenu s očiju, otvorio prozor i proširio percepciju, približio odgovore i put. Intuicija omogućuje pristup unutarnjem vodstvu koje dolazi iz dubine bića. Dopušta da uklonimo iluziju i da se približimo unutarnjoj iskonskoj istini, da vidimo dalje, da idemo dublje. Iza uma, iza riječi, iza poznatog. Živjeti svojom dušom znači slušati svoju intuiciju. To je glas unutarnjeg učitelja koji nas vodi iz tame nesvijesti u svjetlost proširene i kozmičke svijesti. Taj osjećaj iz trbuha je intuicija ili unutarnja mudrost koju ljudi prečesto ignoriraju. Ona se pojavljuje kao predosjećaj, inspiracija, telepatija, osjećaj ugode ili neugode u trbuhu, san, slučajnost, miris, okus i tako dalje. Ignorirajući taj glas, mi se udaljujemo od njegovog vodstva. To činimo jer u stvari ne vjerujemo sami sebi, tom unutarnjem iskonskom ja. Kao ljudi, jako smo skloni otpisati njegovo vodstvo te tumačiti ga pogrešno kao puku slučajnost ili hir, čak i ludost. No, to nimalo ne čudi, obzirom da prepuštanje unutarnjem glasu zahtijeva veliku hrabrost i ponekad može biti zastrašujuće. U tom strahu se imamo običaj propitkivati. Gdje će me moj unutarnji glas odvesti? Koliko neugodno će biti to iskustvo? Koliko nesigurnosti ću morati pretrpjeti? Jer on ne brine o sigurnosti. Taj glas nije proračunat. Unutarnji glas je put do slobode. Pošto je intuicija dar koji smo primili od našeg stvoritelja, bilo bi nezahvalno od nas da ne prihvatimo taj dar, ne probudimo ga i ne aktiviramo njegovu snagu i damo da nas usmjerava i vodi. Kako možemo probuditi intuiciju? Prvo, meditacija. Odnosno, slušajte u tišini.
meditacija ili osama najbolji je način za početak buđenja intuicije. Svaki dan pronađite barem 30 minuta za osamu i kontemplaciju. Tako učite slušati ono što se događa unutar vas i izravno jačate intuiciju. Za početak, tražite li njenu pomoć, pronađite mjesto na kojem ćete se osjećati potpuno opušteno i na kojem vas ništa neće ometati. Udobno se smjestite, duboko dišite i ignorirajte navalu nevažnih misli. Samo se usredotočite na disanje i kad osjetite potpuni mir, pitajte: što mi može pomoći da riješim svoj problem? Tad poslušajte što vam kaže njezino rješenje, nemojte odmah odbaciti kao nelogično. Također važno je da i u drugim životnim situacijama obraćate pozornost na ono što vam tijelo poručuje. Primjerice, ako osjećate bol u trbuhu, imate knedlu u grlu, bolove u želucu, dišete otežano ili su vam ramena napeta, velika je vjerojatnost da ne donosite dobru odluku. Drugo, osvijestite energiju ljudi oko sebe. Intuicija će vam pomoći i da se okružite kvalitetnim ljudima. Upitajte je tko vam daje energiju, a tko je crpi. Općenito, nemojte previše analizirati kada osjetite intuitivnu poruku. Obično je prvi osjećaj onaj pravi. Kažu, prvi dojam je ključan. Obratite pozornost na to što se događa u vašem tijelu pri upoznavanju novih ljudi. Je li to osjećaj nelagode, nezainteresiranosti ili simpatije? Što god da je, vaša intuicija je gotovo uvijek u pravu. Tijekom razgovora, osim slušanja sugovornika, pokušajte prepoznati njegove osjećaje. Osjeća li se loše? Je li sretan? Ljut? Pun nade ili tužan? Imenujte u sebi emocije koje osjećate dok ga slušate. Što bolje iščitavate tuđe emocije, to ćete se bolje služiti intuicijom. Treće, povežite intuiciju sa snovima. Prije spavanja postavite određeno pitanje. Na primjer, je li ovo dobar posao za mene? Ujutro, kada se probudite, lezite još nekoliko minuta i prisjećajte se sna. Zatim ga zapišite i možda dobijete odgovor. Ako ne uspijete, pokušajte ponovo. Istraživanja potvrđuju da je mozak, posebno prefrontalni korteks, najaktivniji i najspremniji za kreativnost odmah nakon spavanja. Vaš podsvjesni um je slobodno lutao dok ste spavali, stvarajući kontekstualne i vremenske veze. Kreativnost, na kraju krajeva, povezuje različite dijelove mozga. Za razliku od 80% ljudi u dobi od 18 do 44 godine koji provjeravaju svoje telefone u roku od 15 minuta od buđenja, vi otiđite na mirno mjesto, meditirajte, pišite svoj dnevnik, zapisujte svoje misli. Tako ulazite u viša područja svijesti, a time i povezanost s intuicijom jača. Svaki put kada ignoriramo naš unutarnji glas, on je sve glasniji i glasniji, ne zato da bi nas kaznio, već kako bi dobro do nas. Taj glas ne mora nužno govoriti istim jezikom kao i vi. Može se javiti putem snova ili nekim neposrednim znakovima poput mailova, kazaljki koje se preklope na satu, ljudi koji vam nose neke poruke, instinktivnih osjećaja,
bilo čega što će vam skrenuti pozornost. Vaš unutarnji glas vas uvijek pokušava voditi, no kada ga neprestano ignoriramo, postaje jako lukav i domišljat. Vodstvo vašeg unutarnjeg glasa može se očitovati kroz san ili knjigu ili neki tekst koji kao da se obraća izravno vama. No ako ga uporno ignorirate, može vam se obratiti kroz jako bolne intervencije, poput bolesti ili nekog gubitka, bilo materijalnog, bilo voljene osobe. Unutarnji glas vas uvijek pokušava probuditi i iskoristit će svako dostupno sredstvo kako bi vam pomogao da se suočite s istinom o tome tko ste i kako da se uskladite sa samim sobom. Kako iskoristiti moć intuicije da bi donijeli pravu odluku? Izaberite situaciju u kojoj ste neodlučni i vrtite se između dvije mogućnosti. Ovaj put dajte svome osjećaju iz dubine utrobe šansu da vas odvede na pravi put. Sjednite na neko mirno mjesto gdje vas nitko neće ometati. Umirite se i pozabavite svoj um problematikom odluke. Zatim jednostavno odaberite jednu opciju. Na primjer, ne znate trebate li promijeniti lokaciju na kojoj živite zbog novog posla. Zamislite sada soluciju u kojoj ste se odlučili za preseljenje i promatrajte kakve unutarnje osjećaje vam je to probudilo. Osjećate li sputanost i anksioznost ili pak slobodu i toplinu? Jesu li osjećaji ugodni ili neugodni? Nakon toga zamislite soluciju u kojoj se niste preselili zbog novog posla. Ponovno dobro promotrite svoje misli i otkrijte jesu li pobuđeni osjećaji generalno gledajući pozitivni ili negativni. Naravno, uzmite vremena koliko god vam je potrebno. Na početku možda nećete dobiti strogo definirane odgovore, ali ako se budete obraćali svom tijelu s istim pitanjima više puta, razvit ćete prilično pouzdan osjećaj prave odluke za vas. Kako možemo prepoznati nevolje? Vaša intuicija vam može prilično brzo i jasno otkriti je li neka osoba ili određena situacija dobra za vas. Naravno, za to je potrebno malo izbrusiti i istrenirati svoja osjetila. Prisjetite se situacije kada ste se vratili s bilo kakvog sastanka i niste se osjećali dobro bez nekog određenog razloga. Uočite što se događa s vašim tijelom dok se prisjećate tog iskustva. Provjerite prvo u vašem trbuhu, zatim u ramenima, rukama i nogama, te se koncentrirajte na ono što vam ti dijelovi tijela govore o nekoj osobi ili situaciji. Jeste li napeti ili opušteni? Osjećate li se ugodno ili neugodno? Uzmite si dovoljno vremena kako biste osvijestili sve te fizičke podražaje i pokušajte doznati što vam žele poručiti. Primjerice, možete osjetiti grčenje u trbuhu, stiskanje grla ili jednostavno općenit neugodan osjećaj. Vjerojatno ćete slično osjetiti kad vam netko nešto sarkastično dobaci ili se ne drži vašeg uzajamnog dogovora. Postoje situacije u kojima vaše tijelo vrišti da nešto nije u redu. Međutim, to je samo reakcija na neku traumu ili stresnu situaciju iz prošlosti. U tom slučaju, sadašnja situacija djeluje kao okidač. Taj osjećaj nas tjera da budemo svjesniji opasnosti u datom trenutku,
poučeni neugodnom scenom iz prošlosti. Tijekom dana pokušajte biti što svjesniji svog tijela i proučavajte kako reagira na neke ljude i događaje. Bez obzira jeste li se osjećali neugodno ili kao da je sve u redu, svaka informacija je vrlo bitna i korisna. Ovo mi se ne čini normalnim, ne osjećam se dobro. Naše tijelo je, da tako kažem, baždareno, tako da instinktivno zna kada nešto nije u redu ili je izvan ravnoteže, a znakovi upozorenja mogu značiti puno. Ne oklijevajte potražiti pomoć ukoliko nešto u vašem tijelu ukazuje na problem. Jednako se ponašajte i u pogledu vašeg mentalnog zdravlja. Ukoliko se osjećate depresivno ili tjeskobno, nemojte to samo ignorirati. Intuiciju možete koristiti kao osobni detektor stresa. Naše tijelo, napose trbuh, može biti dobar pokazatelj količine stresa. Vježba je vrlo jednostavna. Duboko se koncentrirajte na svoj trbuh. Je li tih i miran ili aktivan? Je li zgrčen ili opušten? Napet ili mekan? Ako ste napeti i zgrčeni, vjerojatno se nalazite pod utjecajem nekog oblika stresa. Zapitajte se što bi vam olakšalo i odagnalo takav osjećaj. Vizualizirajte šetnje po prekrasnoj prirodi ili još bolje otiđite šetati. Meditirajte, molite se. Ponekad je dovoljno da samo mirno sjedite i lagano dišete nekoliko minuta. Što god da vam padne na pamet, uzmite si par trenutaka i posvetite ih tim pozitivnim i lijepim mislima. Osvijestite pri tom što više boja, oblika, tekstura, mirisa i ostalih stvari koje zaokupljaju naša osjetila. Doslovno oživite taj događaj, tu maštariju, u što većoj mjeri. Znat ćete da ste uspjeli nakon što vam trbuh postane opušten i relaksiran, a unutar njega se počne širiti onaj dobar osjećaj. Šesto čulo ili izvan osjetilna percepcija je također i sposobnost opažanja suptilne dimenzije, odnosno nevidljivog svijeta, što uključuje sposobnost razumijevanja suptilnih odnosa, uzroka i posljedica mnogih događaja koji su izvan razumijevanja intelekta. Znanje iz suptilne dimenzije prima se iz sljedećih izvora. Automatski, zahvaljujući sposobnosti osobe da pristupi univerzalnom umu i intelektu. I drugo, kao odgovor na pitanje koje osoba postavi entitetu iz suptilnog svijeta. To se događa pomoću šestog čula posredstvom suptilnog uma i intelekta te osobe. Postoje razni čimbenici koji odlučuju koja će osoba primiti znanje kroz suptilni intelekt. Duhovna razina osobe je jedan od ključnih čimbenika u određivanju koja osoba prima znanje iz suptilnog svijeta. Vrlo je važno znati da razvijeno šesto čulo trebamo koristiti isključivo za duhovni rast koji vodi prema spoznaji Boga, što je konačni cilj duhovnog rasta. Iz duhovnog ugla, korištenje jakog šestog čula u neke druge svrhe kao što su svjetovne stvari smatra se zloupotrebom. Primjerice, ako osoba koja je medij koristi svoje sposobnosti da dozna hoće li se neka osoba oženiti, udati, dobiti posao, to se sve iz duhovnog ugla smatra zloupotrebom. Kada medij zlorabi šesto čulo, s vremenom ono počinje slabiti.
U takvim slučajevima taj rijetki dar šestog čula koji se koristi za spoznaju Boga, uzalud se troši na stjecanje materijalne dobiti i na nebitne stvari. Evo dvije praktične vježbe za jačanje izvan osjetilne percepcije. Uz pomoć vrlo jednostavnih, ali moćnih vježbi može se pojačati intuicija i otvoriti put ka zadobivanju sposobnosti koje bi naš život podigle na višu razinu. Jedna od takvih vježbi je očitavanje predmeta. Ona se izvodi tako što nekoliko ljudi stavi po jedan osobni predmet u neprozirnu vrećicu, a zatim se svi predmeti istresu na pod pred sudionike. Bitno je da nitko ne zna tko je kakav predmet stavio u kesu. Zatim svako bira po jedan predmet s gomile i uzima ga u svoje šake. Držeći ga, sudionici se pokušavaju povezati s predmetom i osjetiti što im on ima za poručiti i kazati o svom vlasniku. Poruke se mogu javiti u obliku slika, osjećaja ili misli. Na kraju svatko ispriča što je saznao od predmeta koji je izabrao i tek onda se otkriva tko je njegov vlasnik. Nevjerojatno je koliko bitne i istinite poruke se dobiju na taj način, a sve to bez mnogo truda i treninga. Svatko od nas posjeduje mogućnost da osjeća stvarnost oko sebe i samo je potrebno usavršiti tu sposobnost da bi se čuda počela događati. Vježba za gledanje aure je također vrlo važna. I ona će brzo i lako omogućiti svima da se uvjere u svoje sposobnosti. Na čist bijeli papir postavite svoju šaku tako da su prsti malo razmaknuti. Između kažiprsta i srednjeg prsta nacrtajte jednu točku veličine omanjeg zrna graška, po mogućnosti crne boje. Fokusirajte svoj pogled na tu točku i gledajte neprekidno nekoliko minuta. Nakon određenog vremena, koje je različito za svakoga, po granicama prstiju pojavit će se energetski sloj, aura, koji će u početku djelovati bjeličasto, a pažljivim motrenjem uspjet ćete ustanoviti i određene nijanse drugih boja. Redovitim vježbanjem na ovaj način vrlo brzo se može razviti sposobnost viđenja aure drugih ljudi. A koliko je to bitno, zna svatko tko se bavi bilo kojom vrstom spiritualnog rada. Postoji još puno načina da se intuitivne sposobnosti razviju. Na nama je samo da budemo radoznali, jer količina nečijeg znanja ovisi samo o stupnju njegove radoznalosti. Prepuni znatiželje i dječje radosti, svi mi možemo zaroniti u dubinu vlastitog bića i probuditi snagu koja čeka da bude otkrivena i rasuta po svijetu. To je snaga najviše istine i znanja, oličena u najvrijednijem poklonu koji je Bog darovao čovjeku, intuiciji. Kao što je veliki Nikola Tesla rekao, intuicija je nešto što nadmašuje znanje. Mi imamo nesumnjivo neka finija vlakna koja nam omogućavaju da osjetimo istinu. I kad su logička dedukcija ili bilo koji drugi namjerni napor mozga nemoćni. U našim zaključivanjima mi ne možemo dosegnuti preko izvjesnih granica, ali s intuicijom možemo ići do velikih daljina. Dok smo bili djeca, bili smo takve osobe. Slijedili smo svoje instinkte i s radošću stvarali svaki svoj dan. Kako smo rasli
izgubili smo povezanost sa stanjem istine i prihvatili ovu matricu koju nam je svijet odraslih stavio preko očiju. Ipak, mnogi su svoje oči otvorili i povratili djetinji pogled. Takvih ljudi je na svu sreću sve više na ovoj planeti. Osvijestimo da smo u svakom trenu svog života vođeni od višeg ja, od Boga i zaštićeni. Osluškujmo svoj unutarnji glas uvijek i svugdje. Štujmo svoju intuiciju, dopustimo joj da nas vodi i držimo otvorene oči i otvorenu svijest, jer najmudriji učitelj živi u nama. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili ni jedan novi video.